Ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Evo, braći i sestri, dragi moji župljani, novi, ceo svijetu i srdačno pozdravljam vas, to sasinjane župljane ove župe koja mi je povjerena upravljanje, da zajedno s vama Bogu se molim i da zajedno s vama prispijemo u Kraljevstvo nebesko. S nama su danas Predrago i sestra Miroslava, rodom iz ove župe, da zajedno s nama moli. I ovdje, ali i na svojim službama, gdje ih je providnost Božja poslana. Čovjek ima na zemlji cilj, zadatak koji mu je povjeren, a to je spasenje duše. Spasiti svoju dušu, doći u raj, u liku nebesku. Evo neka na taj cilj i taj zadatak koji imamo bude stalno prisutan, da ga vršimo, izvršujemo, izvršimo dolično i dostojno, da se spasimo. Prolazeći ovom zemljom, da dođemo u nebo. Ovo se promisu, uključujemo svoje potrebe i svoje napade. Pokajmo se da bi dostojno slavili od svijeta.